Sad ćemo riješiti ovaj 15. zadatak iz ove zbirke, to je za moje online studente. Kaže ovako, zadani su skupovi A 0123456, B 0235, C 24. Oboji krug ispred istinite tvrdnje. Izjave. Istinite izjave. 2 je element skupa A. Vidimo ga, 2 je u A, evo ga ovdje, znači to je točno rješenje, pofarbamo taj krug. 3 nije element skupa A, to je netočno rješenje, znači to je ne. To nećemo farbati jer je netočno, a on kaže istinite tvrdnje. Ili istinite izjave. 6 je element skupa C, 6 ima 2 i 4, to je ne, to nije istinita tvrdnja ili izjava. 8 nije element C, to je istina. To je istinita izjava ili točno. Jer 2 i 4 su samo elementi C, 8 nije u C. 0 je element C, to ne. To je netočno. A je podskup od B. Da vidimo. A ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, a B ima 1, 2, 3, 4. A ima više elemenata od B, pa ne može biti podskup. Jedino B bi mogao biti podskup A, jer 0 je tu, 2 je tu, 3 je tu i 5 je tu. B je podskup od A, ali A nije podskup od B, znači ovo je ne. To nije točna tvrdnja. B je podskup od C, B je podskup od C, ni to nije točno. B opet ima više elemenata, odmah znamo čim ima više elemenata da ne može biti podskup. B je podskup od A, e to je točno, jer imamo 0 je u A, 2 je u A, 3 je u A i 5 je u A. Znači, to je ispravno. Istinita izjava. C je podskup od B, da vidimo 2 imamo, ali 4 nemamo. Znači, ni to nije istinita izjava. I ostao nam je C je podskup od A, 2 imamo, 4 imamo, C je podskup od A. To je istinita izjava. Dakle, prvi, ovaj i ovaj su točna rješenja ili istinita rješenja. To bi bilo to.